Dobrodošli. U ovom videu naučit ćemo kako grafički možemo odrediti mehanički rad. Dakle, ono što smo već mi naučili jeste da rad možemo odrediti kao proizvod sile koja djeluje na tijelo i puta za koji se tijelo pomjeri pri djelovanju ove sile, pri čemu ova sila u stvari je komponenta sile koja djeluje u pravcu pomjeranja. Ako pogledamo na ovaj grafik, dakle na x osi nam je nanešen pređeni put, na y osi imamo silu koja djeluje na tijelo i već je naznačeno da u stvari rad će biti jednak ovoj šrafiranoj površini. Dakle, imamo pravougaonik, imamo stranice A i B, dakle u ovom slučaju recimo da je ovo A, ovo B i dakle površina je A puta B. Dakle, u našem slučaju stranica A je 3 N, dakle to je sila, dok se tijelo pomjerilo za, dakle tijelo se nije pomjerilo za 6 metara, nego se tijelo pomjerilo za 6 minus 2, to je 4 metra. Dakle, pomnožimo to sa 4 metra i dobivamo da je rad koji je tijelo izvršilo 12 džula. Dakle, na vrlo jednostavan način možemo grafički odrediti mehanički rad.